članu Hrvatske demokratske zajednice, dragi prijatelji, cijenjeni gosti, svi ostali, s osobitim zadovoljstvom i ponosom pozdravljam vas na ovom izbornom saboru Hrvatske demokratske zajednice. Dopustite mi da prije svega posebno pozdravim hrvatske branitelje, naše junake koji su pod vodstvom vrhovnika i prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana obranili i oslobodili Hrvatsku. Ujedno čestitam dan Oružanih snaga i dan Hrvatske kopnene vojske svim djelatnim, umirovljenim i pričuvnim pripadnicima naših pobjedničkih oružanih snaga. Prije nešto više od 15 mjeseci svečano smo obilježili obljetnicu prvog sabora Hrvatske demokratske zajednice od 25. veljače 90. godine. Tada smo najavili pobjedu na izborima za Hrvatski sabor i preuzimanje odgovornosti za Hrvatsku. I tu smo najavu i ostvarili. Hrvatska demokratska zajednica nositelj većine u Hrvatskom saboru i dominirajući faktor reformske vlade. Hrvatska demokratska zajednica u protekle 4 godine ostvarila sve ključne zadaće koje smo zajedno, ja i članovi predsjedništva i drugih tijela stranke postavili tražeći vaših povjerenja. Prihvatili smo tada obvezu obnoviti pobjednički duh u stranci koja je bila pritisnuta gubitničkim mentalitetom. Pobjeđujemo već 4 pune godine. Prva pobjeda na izborima za EU parlament 2013. godine. Druga pobjeda na lokalnim izborima 2013. godine. HDZ je dobio povjerenje da vodi čak 261 što županiju, što gradova i općina. Treća pobjeda, podržali i bili na pobjedničkoj strani referenduma za ustavnu definiciju braka 2013. godine. Četvrta pobjeda na izborima za EU parlament 2014. godine. Peta pobjeda, HDZ je Hrvatskoj dao predsjednicu 2015. godine. Kontinuirano smo pobjeđivali na prijevremenim lokalnim izborima, ali i na izborima za mjesne odbore do zadnje 4 godine. Konačno, HDZ smo vratili na mjesto najsnažnije političke stranke u Hrvatskoj i u poziciju odgovornosti za upravljanje državom na parlamentarnim izborima 2015. godine. Spomenuti uspjesi, to su veći, što smo morali svladavati negativna nasljeđa i neuspjehe prethodnih godina. Morali smo svladavati i pokušaje unošenja razdora u stranu, plasirane kroz medije, ali na drugi način. 4 godine pokušavaju unijeti razdor u našu stranku, to čine i posljednjih tjedana možda najvećom žestinom do sada. No, kao što im nije uspjelo do sad, neće niti sada. Nije im uspjelo. Jer oni koji postavljaju ultimatum, oni koji donose ideološke presude bez i jednog dokaza, oni koji negiraju demokratske procedure skrivajući se iza lažnog puritanizma, oni koji žele nered i nefunkcionalnu državu ne mogu uspjeti. To im neće proći. Vlada u kojoj je Hrvatska demokratska zajednica stožena stranka, pokušavaju srušiti isti oni kojima su puna usta reformi, ali samo deklarativno, samo na razini medijskih spinova i podmetanja, samo na razini želja za osobnom promocijom. I za toga je razmina. I za krinki koje padaju nema sadržaja, nema želje za rastom, nema želje za stvarnim društvenim promjenama. Postoji samo prizemno politikanstvo čije nasrtljivo djelovanje državu drži kao taoca. Jer kako nazvati stalno kočenje bilo koje ideje koja Hrvatsku može povući prema naprijed, koja može zajamčiti dotok svježeg kapitala, koja može pokrenuti razvoj i otvaranje radnih mjesta. Imali smo i imamo razumijevanje. Gledali smo na nesnalaženje kao posljedicu političnog neiskustva, kao na nešto što će brzo proći. Ali Hrvatska
rekli su neki od mojih predgovornika, nema vremena za čekanje, nema vremena za isprazne političke igre, nema vremena za još jedan neuspjeh, nema vremena za iscrpljivanje još jednim izborima. Hrvatska treba jaku, odlučnu i nepokolebljivu vladu. Vladu koja će štititi i promicati nacionalne interese. Hrvatska treba jaku hrvatsku demokratsku zajednicu. Na tom pitanju nećemo popustiti niti odstupiti. Neću pristati na presudu nikakvog partijskog suda bez iti jednog argumenta. Neću dopustiti laži da sam ja osobno i svi mi kao stranka učinili nešto što se kosi s hrvatskim zakonima i nacionalnim interesima. Suradnja je uvijek kompromis i suradnja je uvijek dogovor. Suradnja koja u ultimatu nije suradnja. To je prizemna ucjena na koju nikad neću pristati. To bi bila izdaja i vas i svih onih izborima povjerili mandat za vođenje države. Oni koji to čine ne znaju da snaga ove najveće stranke u domovini nije samo jedan čovjek. Njena snaga nije samo predsjednik, središnji odbor. Njena snaga nisu ministri, saborski zastupnici. Snaga HDZ-a ste, dragi prijatelji, vi, ovdje u ovoj dvorani i 200.000 ljudi diljem Hrvatske koji su naši članovi. To je snaga. Tih 200.000 članova i 100.000 naših glasača, simpatizera, nikada nisu dopustili blaćenje i omalovažavanje naše snage, našeg domoljublja, našeg ponosa i našeg rada za dobro svih hrvatskih građana. Oni ne znaju da smo jaki i složni kada je najteže, kada zemlji i narodu treba jako vodstvo, kada treba preuzeti odgovornost za budućnost domovine. Zato i ja odgovornost polažem samo vama, dragi prijatelji i hrvatskome narodu. Odgovoran sam vama. Odgovoran sam vama desecima tisuća časnih, poštenih i vrijednih članova naše stranke koje ste mi povjerili još jedan mandat za vođenje Hrvatske demokratske zajednice i svima koji su nam dali glas da vodimo državu. Nikada vas neću izdati, dragi prijatelji. Nikada vas neću iznevjeriti. Meni je domovina i interes našeg naroda uvijek na prvom mjestu. Nikada neću dopustiti da zbog podmetanja, laži, orkestriranih napada, pa i mržnje, netko od nas ne može ponosno uzdignute glave hodati ulicu. Nikome neću dopustiti da nas ponižava bez obzira s kojeg dijela političkog spektra on dolazi. Ne bojim se ni napada, ni laži, ni objede. Istina je samo jedna, a ona je, budite sigurni, na našoj strani. Obranit ću je, jer ste mi zato vi dali mandat, dragi prijatelji. Oni ne znaju da je biti članom Hrvatske demokratske zajednice čast. Ne znaju da je naša sloga najveća moć, a tu moć neće slomiti nikakvim jeftinim podmetanjima, zato jer ne znaju da u toj slozi, u našem zajedništu, počiva snaga naših budućih pobjeda. Oni ne razumiju da državu ne vodimo zbog osobnih probitaka, zbog partikularnih stranačkih interesa. Daju si za pravo da izbore doživljavaju kao podjelu plijena. To nećemo dopustiti, obećavam. Za mene vlast nikad nije bila vladanje ljudima. Za mene je vlast časno vođenje države i stvaranje preduvjeta za dobar život svih njezinih građana. S državom se nitko, baš nitko ne čini. Naša domovina, koju smo teško izborili, upravo mudrim i odgovornim vodstvom, te hrabrošću naših branitelja, snagom našeg oružja, iznad je svakog pojedinca ili stranke. Dajem svoju riječ, od tog načela neću odustati, makar morali u još jednu bitku i to u još jednu pobjedu, prijatelji.
brige i doista nećemo dopustiti da SDP i MOST uspiju u svom naumu i slušaju ovu reformsku vladu. Vladu koja je pokrenula čitav niz reformi koje zbog svojeg neiskustva i neodlučnosti dovode u pitanje. Nećemo dopustiti da sruše vladu i da na vas ponovo vrate Zorana Milanovića. To nećemo dopustiti. Odupadili smo se svim napadima na nas, pa ćemo i ovo. Braneći se od dosadašnjih napada, podigli smo razinu odgovornosti i prema stranci i prema javnosti. No nismo dopustili blaćenje naših članova i medijske linije. To nas, s druge strane, obvezuje na najvišu odgovornost u javnom radu i javnoj riječi na svim razinima. Osobito važno držim što smo u posljednje 4 godine osnažili rad svih naših tijela i obrana. Podigli razinu demokracije, koja upravo i danas dolazi do punog izražaja u izboru članova najviših stranačkih tijela. Ni u vladi, ni u Hrvatskom saboru, stranačka ili koalicijska stega nije nam zapreka slobodi mišljenja. S druge strane, sloboda mišljenja podrazumijeva odgovornost prema onomu što demokratski prihvatimo kao je zajednički stav unutar stranke, koalicije ili vladajuće većine. Sloboda i disciplina, to su 2 strane jedne medalje naše stranačke odgovornosti. Stoga je razvoj demokracije i odgovornosti od ključnog značenja za dalji razvoj stranke. Niti jedan pojedinac ne čini stranku, niti joj može sam osigurati uspjeh. Uspjeh dolazi zajedničkim radom i izborom na vodeće službe onih ljudi koje prepoznajemo ponajboljim u svojim organizacijama. Isto tako, razvijena unutarstranačka demokracija uvjet je da HDZ bude otvoren i privlačan novim članovima, osobito mladima. Nakon 27 godina dolazi nova generacija, rođena 80. i 90. godina. Ti mladi ljudi već zauzimaju ili će zauzeti najvažnije službe i dužnosti u našoj stranci. Moramo biti svjesni da se njihovo domoljublje razvija u okolnostima europskih perspektiva koje mi, stari članovi, nismo imali. I to treba respektirati. Stoga moramo biti otvoreni prema njihovim stavištima, težnjama i vizijama. Ovom izbornom pobjedom i suradnjom koju imamo s partnerima u Hrvatskom saboru i vladi, htjeli smo stvoriti pretpostavke za cjelovitu obnovu Hrvatske. A ona je prijeko i nasušno potrebna. Hrvatska je, nažalost, pogrešno vođena čitav niz godina, a posljedica toga je devastacija na svim područjima života. Spomenut ću opet one brojeve nesretne i tužne, 100 000 iseljenih u zadnje 4 godine, 100 milijardi kuna povećanja duga, 100 000 zaposlenih manje u mandatu prošle vlade. Onda jasno s kakvim se negativnim nasljeđem moramo nositi. Takvu negativnu bilancu teško bi podnijela i brojnija i gospodarski snažnija država naša. Smijeniti nesposobnu vlast bila je stoga uistinu prava domovinska zadaća. To smo i učinili s našim koalicijskim partnerima i suradničkim stranama. Jesmo li u protekla 4 mjeseca mogli učiniti više? Zasigurno jesmo. No ovo je početak koji je itekako dobro iskorišten za stvaranje okvira stvarnih, dubinskih promjena u društvu i državi. Podigli smo indekse makroekonomskih pokazatelja, postajemo država koja stvara uvjete za sigurnost stranih ulaganja i otvaranje novih radnih mjesta. Bez obzira na sve dobro, ne bježimo i od toga da je bilo i onih tzv. Šumova u komunikaciji. Često sam isticao da HDZ nema ekskluzivu na domovini. Svjesni smo da u drugim strankama i izvan stranaka ima mnogo ljudi koji svaki dan predano rade za Hrvatsku. Stoga je suradnja sa svima koji rade za opće dobro iznimno važna za uspješno vođenje države. Želimo i dalje u međusobnom dijalogu ostvarivati suradnički i sudionički odnos sa svim partnerima koalicije i vladajuće većine uz uvjerenje
da imamo uvažavanje naših legitimnih političkih interesa. Mnogo je problema i zadaća pred nama. U njihovu rješavanju Hrvatska demokratska zajednica ima iskazati predvodničku odlučnost i snagu, ali isto tako i strpljivost. Da bismo uspješno provodili cjelovitu obnovu Hrvatske, moramo jasno detektirati naše ključne probleme, no jednako tako i razvojne potencijale. Gospodarski oporavak nedvojbeno je temelj društvenog oporavka. Napretka države i bolje života svih građana. Stoga su i prvi koraci vlade usmjereni na ključne točke. Smanjenje deficita i duga, poticanje investicija i zapošljavanje. To je, rekao bih, uzimanje daha nakon što smo izvodili iz najgore krize. Sljedeći koraci bit će socijalno osjetljiva fiskalna reforma te aktivnija monetarna politika koju očekujemo od Hrvatske narodne banke kao zamašnjak investicijama i zapošljavanju. Ali ipak, prvo strateško pitanje jest demografska politika. Demografska kriza u velikoj mjeri izraz krize obitelji, prije svega zbog više desetljetnog neadekvatnog odnosa države i javnih politika prema majčinstvu, obitelji i mladima. Obitelj je temeljna stanica društva, biološka, socijalna, moralna, kulturna, gospodarska, a samim tim naravno i politička. Posjetit ću da je u prva tri mjeseca ove godine umrlo 5198 ljudi više nego što je rođeno. Projekcija do kraja godine, dakle, manjak od 20.000 ljudi u našoj domovini. Kamo mi to idemo? Ako je obitelj ustavno pod posebnom zaštitom države, onda to napokon treba i provoditi. Nužno je stoga da obitelj i njezine interese postavimo kao orijentaciju, točku svih mjera koje donosimo u korist društvenog razvoja. Zakonodavstvo, proračun i sve poluge vlasti moramo žurno staviti u funkciju demografske obnove. No to više nije pitanje samo vlade, to je i pitanje oporbe, gospodarstva, banaka, medija, vjerskih zajednica, udruga, ukratko svih. Posve je jasno da je demografska obnova dugoročni ključ stabilizacije zdravstvenog i mirovinskog sustava. Nasuprot onima koji podilaze ljudima galamom protiv poskupljenja dopunskog osiguranja, mi nećemo i ne smijemo nasjedati koje kakvim floskulama. Slažemo se da moramo štediti, ali problem se ne može riješiti samo uštedom. U situaciji kada bi prosječan vijek stanovništva, Bogu hvala, sve dulji, što znači da nam je standard zdravstvenih usluga u porastu, ali nas istodobno, da bude veći paradoks, ima sve manje. Kada ustojimo manjak liječnika i medicinskog osoblja, a sustav zbog napretka dijagnostike i liječenja traži sve više izdataka, kada je ukupan broj zaposlenih još u stagnaciji, samim time izdvajanje za zdravstvo jasno je da očuvanje, a onda i povećanje razine kvaliteta zdravstvenih usluga nije održivo bez novih izvora financiranja. Naravno da ćemo pri tome zaštititi najosjetljivije kategorije stanovništva. Kada vam mirovinama riječ, s parametrima koje sam spomenuo i krajnje nepovoljnim odnosom zaposlenih umirovljenika koji je gotovo izjednačen, zaposleni umirovljenici su izjednačeni, mirovine u takvoj situaciji ne mogu znati rasti. Da, zaposlenosti nameće se stoga kao temelj osjetnijeg povećanja mirovina i trajne stabilnosti mirovinskog sustava. Bilo bi neugodno prema zaposlenima i onima koji se tek trebaju zaposliti dodatno opterećivati plaće izdvajanjima za mirovinu. Vjerujem da naši umirovljenici to razumiju, ali zato možemo već sad preispitati kriterije za određivanje visine mirovina pojedinih kategorija te postići uštede u sustavu i učiniti preraspodjelu kodi socijalno najugroženijih umirovljenika. Isto tako, nedopustivo je dalje tolerirati da tvrtke u kojima država ima udjele smanjuju troškove poslovanja tako što se otpremninama rješavaju navodno balasta zaposlenih i po sistemu brigo moja prijeđi na drugog
opterećuju mirovinski fond i državni proračun, a istodobno zadržavaju unosna plivanja rukovodećeg i menadžerskog kadra. Od strateške nam je važnosti, naravno, i unaprijediti energetsku politiku. Tehnološki razvoj omogućuje nam razvijati nove isplative oblike dobivanja električnih i drugih oblika energije. U tome imamo veliki potencijal. Hrvatska isto tako treba i dalje razvijati proizvodnju, preradu i transport nafte i plina, a toga ne može biti bez INA-e koja je bila, jest i bit će hrvatska strateška kompanija. Ova vlada znači zaštititi hrvatske nacionalne interese u INA-i, na što imputirali zlobnici. No ne samo INA-u, nego cijeli energetski sektor po strateške nam je važnosti i stoga jer čuva, da se tako izrazim, hrvatsku tehnološku pamet i omogući nam tehnološki razvoj ukorak sa razvijenim državama. Jedan od ključnih strateških energetskih projekata HDZ-a i vlada jest LNG terminal na otoku Krku. Interes je i stranke Hrvatske da se ovaj kapitalni energetski projekt realizira uz pomoć naših partnera i saveznika iz Sjedinjenih Američkih Država i na tome ćemo snažno raditi. Treći strateški sektor je poljoprivreda. Dosadašnje politike, ne samo prošle vlade, nisu dovoljno vodile računa o obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima. Više od tisuću blokiranih OPG-ova sa preko 450 milijuna kuna duga. Znak je da se poljoprivredna politika mora radikalno mijenjati. Hrvatska ne smije ovisiti o uvozu hrane. Osiguranje dovoljnih količina hrane i zaliha hrane je jedna od izvodnih funkcija države, a očuvanje sela bilo razvijeno je demografsko, kulturno i političko pitanje. Četvrti sektor od strateške važnosti je promet. Završetak izgradnje mreže, autocesta i brzih cesta u srednjem roku, Pelješki most te izgradnja i modernizacija željezničkih pruga uz daljnju modernizaciju i izgradnju zrakoplovnih i brodskih luka na moru i rijekama te plovnih putova, naposljetku i razvoj interneta, uvjet je bržeg ukupnog gospodarskog razvoja svih, osobito slabije razvijenih područja i otoka. Nadalje, vrlo je važno da što brže provedemo digitalizaciju zemljišnih knjiga i katastra i njihovo spajanje, što su uvjeti ubrzavanja privatnih i državnih investicija. Sve do sada nabrojeno posebno se odražava na turizam, koji se ne može razvijati bez energije, hrane, prometnica i novih ulaganja na sređenim parcelama, ali ni bez ljudi, ne samo inozemnih gostiju, nego i domaćih, kao i zaposlenika koje turistički sektor treba. Uglavnom, preko sezone, radna snaga na našim radnim hotelima jesu naši Slavonci, koji misle da obrađuju polja i da su stvoreni uvjeti na ono što obrade i proizvode i prodaju, moraju ići preko sezone raditi na more kao pomoćna radna snaga, ali evo informacija od ministra turizma, ove godine nedostaje 40% radne snage. Gdje su ti naši Slavonci koji sad više ne idu na hrvatsku obalu raditi? Oni su negdje u Irskoj, Njemačkoj, Engleskoj, Americi, Kanadi, ko zna gdje da gdje. Ali u posljednu brigu, danas je takav dan i moramo spomenuti, moramo povesti oružanim snagama. Nažalost, Hrvatska vojska proteklih 15 godina nije bila u dovoljnoj mjeri razvijena sukladno obrambenoj i opće društvenoj ulozi. Ne samo obaveze koje imamo kao članica NATO saveza, već prije svega naš nacionalni obrambeni interes nalaže nam dograditi doktrinu razvoja oružanih snaga. Osim plodnog ratnog zrakoplovstva i drugih vidova oružanih snaga, nove međunarodne okolnosti i koncepcija domovinske sigurnosti stavljaju pred nas kao ozbiljnu državu zadaću što prije započeti s općom vojnom obukom koja može biti ročnog ili drugog karaktera. Obrana domovine nije samo pravo, nego i ustavna dužnost. Osim toga, doktrina isključivog osnovca na profesionalno obučene snage lišila je određenoj mjeri oružane snage i njihove opće društvene uloge koju moramo obnoviti. Dopustite mi
i riječ dvije o regionalizaciji. Sljedeći prijedlog je koji idu za tim da ekonomiziraju samoupravni ustroj države, Hrvatska demokratska zajednica zauzima se za očuvanje županijskog ustroja Požeške samouprave. Ocijenili smo da županije nisu financijski, politički i na koji drugi način opterećeni razvoj Hrvatske. Stoga žurno treba provesti funkcionalnu i fiskalnu decentralizaciju države i prenošenje ovlasti na jedinici lokalne i regionalne samouprave osim izvornih ovlasti države. To je ne samo ekonomsko i upravno, nego prvorazredno političko pitanje. Kao što bi nerazborita regionalizacija mogla potaknuti maksimističke regionalističke ambicije, tako i ustrajavanje u nerazumnoj centralizaciji zapravo pogoduje dezintegraciju države, što vidimo po velikom iseljavanju iz razvojno zapuštenih područja, koja nemaju dovoljno vlastite razvojne akumulacije, a država to ne nadoknađuje u dovoljnoj mjeri. Drugim riječima, decentralizacija znači integraciju. No to nije samo pitanje upravnog i samoupravnog ustroja. To je pitanje integrativnog djelovanja kulturnih i znanstvenih ustanova, javnih poduzeća i drugih društvenih čimbenika. Sve što je na državnom proračunu ili čime upravlja država, a ne mora nužno biti u Zagrebu, treba dislocirati u županijske i druge centre u manje gradove i sela. Mude države. Mude države, pa i po cijenu nešto većih troškova, podržavaju na lokalnim razinama funkciju državnih i javnih službi i servisa. I tako potiču ostanak stanovništva, a samim time i ravnomjeran razvoj države. A što su činile protekle vlade? Ukidale su sudove, željezničke linije, ispostave javnih službi, ukidale su brojne vojarne kao neperspektivne i što smo dobili? Dobili smo sela, a sve više i manje gradove kao mjesta duhova. Pritom uštedili nismo ništa, nego smo samo nagomilali gubitke i povećali proračunska opterećenja. Jedna od strateških zadaća Hrvatske države, ujedno i ustavna obaveza, je skrb o Hrvatima izvan Republike Hrvatske. Osobno sam uvijek bio za to da se Hrvatima izvan Hrvatske pristupi kao strateškom segmentu nacionalne politike. Osim predlaganja i provedbe pronatalitetne politike i politike useljavanja, a ona će vrlo brzo doći na dnevni red, ova politika i itekako ima za zadatak brižno voditi računa o odnosima sa Hrvatima u Bosni, Hercegovini, ali i u cijelom svijetu. Kultura za nas je posebnog interesa kao rukopis našeg identiteta. Politika se neće miješati u kulturu u smislu bilo kakvog cenzosa. Ali mora biti jasno što jest, ne samo javni, nego i nacionalni i državni interes. I što ima prioritet financiranja iz proračunskih sredstava. Obrazovanje i znanost također moraju pretrpjeti reforme. Mnogo se govori o potrebi povećanja proračunskih izdvajanja za njih. To stoji, ali ne rješava pitanje ekonomičnosti i efikasnosti našeg javnog, srednjeg i visokog školstva, kao i znanosti. Moramo stoga preispitati i ukinuti obrazovne debalosti, zbog kojih imamo hiperprodukciju pojedinih strukovnih profila, a golem nedostatak drugih. Želim ovom prigodom posebno naglasiti potrebu jačanja znanstvenih ustanova, tehničkog i prirodoslovnog profila, što držim ne treba posebno obrazlagati novih humanističkih svakako profila. Naše jezikoslovlje, povijest, arheologija i srodne znanosti osnova su našeg identiteta i poluga naše samosvijesti i međunarodne afirmacije. Pred nama su novi izazovi i u međunarodnoj politici. Ponavljam ono što sam više puta rekao. Hrvatska više neće podlegati nikakvim regionskim eksperimentima. Hrvatska se napokon ponaša kao punopravna članica NATO saveza Europske unije koja zna zaštiti i promicati svoje interese, ali i poštivati partnerske obaveze. Nažalost, mi smo godinama na mnogim mjestima imali diplomate koji su više vodili brigu o osobnim, pa i stranim interesima nego Hrvatskoj. Stoga je žurna
žurna potreba za kadrovskim rješenjima koja neće biti samo karijerna, što je važno, nego i domoljubna, što je još važno. Na području poštivanja prava manjine, medijskih sloboda i ljudskih prava, HDZ i dalje će štititi i promicati najviše ustavne i međunarodne standarde. Nacionalne manjine veliko su hrvatsko bogatstvo. Mi u Hrvatskoj demokratskoj zajednici možemo biti ponosni jer su među nama, pa i ovdje na Stranačkom saboru, pripadnici raznih nacionalnosti, i bošnjački, srpski, albanski, slovenski, židovski i ostali. Nikada ljude nismo dijelili prema nacionalnoj ili vjerskoj osnovi. Hrvatska je otvorena i tolerantna država i svi koji je žele graditi i promicati njene interese s nama Hrvatima uvijek su dobrodošli. Neću govoriti o povijesti, nužno je međutim podsjetiti da HDZ odbaci svaki totalitarizam kao podlogu moderne države. U duhu riječi blaženog kardinala Stepinca, koji je govorio i rekao: ljubiti pravdu, a mrziti nepravdu, to je moje načelo, a u ljubavi prema hrvatskom narodu ne dam se ni od koga natimiti. Kao domoljubi nemamo razloga biti nostalgični ni prema jednom totalitarnom režimu koji su svaki na svoj način bili nepravedni s ostavštinama kojima se ne može ponositi nitko. Jasno smo osudili zločine počinjene u ime bilo koje ideologije. Nećemo dopustiti povezivanje niti s nacističkim, niti s komunističkim zločinima. Nećemo dopustiti da zbog zločina tih totalitarnih država stigmu nosi cijeli hrvatski narod i u budućim naraštajima. Mi, dragi prijatelji, jesmo antifašisti, ali jesmo antikomunisti zbog krvavog traga koji je taj režim. No, u duhu svoje odgovornosti, kao stranka koja baštini pozitivne tečevine i hrvatske ljevice i hrvatske desnice, HDZ će pridoniti okončanju podjela na tom pitanju. Ukratko, želimo zaključiti drugi svjetski rat. Bio bih za to, prema uzoru na Hrvatski dokumentacijski centar Domovinskog rata, da potaknemo osnutak Hrvatskog dokumentacijskog centra drugog svjetskog rata, kako bismo napokon evidentirali sve žrtve rata i poraća, te utvrdili mjesto i okolnosti njihova stradanja. Ovo nije nikako politiziranje i bijeg u prošlost, no svaka žrtva ima pravo na pijetet i sjećanje. To je posao povjesničara. To je posao povjesničara radi povijesne istine i zatvaranja tog mračnog, krvavog i teškog poglavlja naše povijesti. Ne smijemo to ostaviti u nasljeđe naše djece. Ne smijemo ostaviti taj nedefinirane situacije. Moramo ostaviti mi apsolutne istine, jer na istini jedno možemo dati budućnost ovoj zemlji. Upravo je naše jasno antitotalitarno određenje uvelike pridonilo napadima na mene, mogu slobodno reći, i cijelu stranu. Svojim smo jasni evropskim izričajem ugrozili privilegije svih onih koji nikada nisu htjeli prihvatiti demokratski višestranački sustav, vladavinu prava, slobodu, jednakost, mirotvorstvo, socijalnu pravdu, poštivanje prava čovjeka, nepovredivost vlasništva, te temeljne vrednote naše zemlje upisane u naš Ustav od 90. godine, na koji smijemo i moramo biti ponosni. Mi nećemo posustati u borbi za te vrednote, ma koliko god se te nazadne snage trudile da ih pogaze ili uklonu. Neće uspjeti. Ako je dr. Franjo Tuđman u teškim vremenima 90. godina bio čvrst, odlučan i pokolebljiv, onda je moja i naša dužnost da i mi danas budemo takvi čvrsti, odlučni i nepokolebljivi. Kada sam došao na čelo stranke, naglasio sam važnost koratka izvodnim načelima koje je postavio dr. Franjo Tuđman. Tuđmanov politički nauk ostaje naša trajna inspiracija. Zato mi je zadovoljstvo obavijestiti vas kako je napokon došlo vrijeme da i našu zakladu Hrvatskog državnog zavjeta preimenujemo u zakladu dr. Franje Tuđmana.
Po uzoru na političku zakladu naše sestrinske stranke CDU i njihove zaklade Konrad Adenauer i u sve dosadašnje aktivnosti zaklade, ona mora postati mjesto okupljanja hrvatske intelektualne, gospodarske i kulturne elite koja sa nama u HDZ-u dijeli osnovni svjetonazor. Svi oni kojima stalo do hrvatske budućnosti, bez obzira stranačke preferencije i članstvo, bit će itekako dobrodošli. I zato najavim danas, buduća zaklada dr. Franjo Tuđman postat će istinska platforma na kojoj će hrvatski intelektualci raspravljati o hrvatskoj budućnosti, o nacionalnim strategijama i ključnim pravcima našeg razvoja. Politika pomirbe i povjerenja u hrvatski narod i danas su ugrađeni elementi našeg političkog djelovanja. Isto tako sinteza pravaškog državotvora, radničarskog socijalnog suverenizma, uvažavajući pozitivne komponente suvremene liberalne demokracije, te socijalni nauk kršćanskog personalizma, ostaju temelj našeg političkog djelovanja. To istodobno znači odbacivanje svake ideološke isključivosti i radikalizma. Poticat ćemo političke, socijalne, kulturne vrednote, domoljublja, domovinstva, europejstva, čuvati i afirmirati autentične osobine hrvatskog duha. A upravo one, jer su i nacionalne i univerzalne, omogućuju nam biti kreativnim, pozitivnim dionikom europskog i svekolikog međunarodnog života, čuvajući nas istodobno i od nacionalističke isključivosti i od kolonialističkog marginaliziranja. Kao neposredno izabrani predsjednik HDZ-a, želim izraziti zahvalnost svima koji su nas podržali. Zajedno s ovim danas, koji će danas biti izabrani stranačkim vodstvom, imam zadaću i odgovornost voditi i razvijati Hrvatsku demokratsku zajednicu kao stranku koja će okupljati i predvoditi sve koji vole Hrvatsku i vjeruju u njezinu budućnost. To je naš program. HDZ je snažna, jedinstvena i čvrsta stranka koja će se iduće 4 godine čvrsto boriti za ostvarenje baš svih hrvatskih nacionalnih interesa. U ostvarivanju ovih nacionalnih interesa nikoga ne isključuje. Svima pružamo ruku zajedničkog rada za opće dobro svih naših građana. I budite mirni i sigurni u jednom, HDZ je pobjednička stranka i takva će ostati i iduće 4 godine. I ja ću završiti ovaj govor izvješće onako kako to volio naš dragi predsjednik, prvi predsjednik naše stranke i naše domovine, dr. Franjo Tuđman, neka nam živi jedina i vječna Hrvatska. Hvala vam.